sve najbolje od tambure. Ukratko se može opisati atmosfera, a koja je zavladala slavonskim kobašem na 38. smotri tamburaških sastava Brodsko-posavske županije. Unatoč teškoj situaciji zbog epidemije, glavni i odgovorni organizator, domaći KUD Matija Gubec, manifestaciju je uspio održati. Vidimo da u ovakvoj pandemiji da sastavi i poklona društva, da ne kažem osipaju se, nego imaju poteškoća i ako se nema ni manifestacija, onda to nije dobro. I rekli smo, napravit ćemo po svim mjerama kako treba i mislim, ja sam zadovoljan, naročito sa sastavom, jer program po meni je bio izvrstan. Domaćini su se na pozornici predstavili sa tri izvedbe, i to Bečarskim kolom, pjesmom Zeleni se gaj i Ostariću čekajući te. Uz domaćine nastupili su i brojni gosti, prijateljski tamburaški sastavi i kulturno-umjetnička društva iz svih krajeva županije, njih čak sedam. Sa četiri izvedbe predstavio se tamburaški orkestar KUD-a Tamburica iz Starog Petrovog Sela, zatim sastav KUD-a Slavonija iz Starog Topolja, a drumarac je izvela ekipa iz Vrpolja, točnije tamburaški sastav KUD-a Ivan Meštrović. Na pozornici su zasvirali i tamburaši Brodskog KUD-a Eugen Kumičić, ali i pretežno mlada ekipa folklornog ansambla Brod. Pokrovitelj manifestacije bilo je Ministarstvo kulture i medija, a podrška stiže od županije i naravno same općine Orijovac. Jako je važno ovdje doći. Žao mi je što prošle godine nismo mogli zbog korone. I evo, jako mi je drago da sam rekao u pozdravnoj riječi i otvaranju ove manifestacije. Drago mi je da je Matija Gubec, KUD, odlučio i imao punu podršku i stožera civilne zaštite općine Orijovac i moju osobno, ako hoćete, da se to održi, naravno uz najstrože moguće poštivanje mjera epidemioloških. Na ulasku se mjerila temperatura, razmak između stolica i tako dalje. Dakle, stvarno se pazilo na sve. I evo, održalo se. Doduše, nešto manji broj tamburaških sastava, isto iz tog razloga, bez kola na placu, što je bila tradicija, ali Bože moj, održalo se, uživali smo u 8 tamburaških sastava s područja naše županije i što reći nego, evo, vidjet ćemo se sljedeće godine. Ako mogu reći, evo, i dati malo osobnosti, ja sam osobno vezan emotivno za ovu smotru, jer sam i sam svirao na dvije od ukupno 38. I baš volim doći i uživam u toj pjesmi i svirci. 38. tradicionalna smotra tamburaša. Iznimno nam je drago što se ta, znači, tradicija bez prestanka održava i što držimo da naše selo i dalje se čuje već 38 godina. Čuvamo tu tradiciju, čuvamo našu tamburu gdje mi, znači, ovdje iz općine Orijovac i slavonskog kobaša šaljemo jednu sliku naše tradicije, naše glazbe, gdje jednostavno, znači, ne damo da nas na neki način utišaju, već još smo glasni. Naša suradnja i podrška od općine prema svim KUD-ovima, kao, znači, KUD-u Matija Gubec i slavonskog kobaša, pa tako je prema svima, je zaista velika. Trudimo se, naravno, što više razvijati i davati što veću podršku svima udrugama, ali i u KUD-ovima, znači, posebno, obzirom da su oni ti koji održavaju našu tradiciju. Strogi stručni žiri u sastavu vrsnih glazbenih znalaca, a kojeg su činili Krunoslav Dražić, Damir Butković i Tihomir Ivanetić, ocijenili su kako se posebno dobro predstavio tamburaški sastav KUD-a Sloga iz Sikirevaca. Tako će se oni predstaviti i na reviji nošnji Brodskog kola. Mogu reći da je razina i kvaliteta svih koji su već raz nastupili bila na izuzetno visokoj razini i jako mi je drago da smo mi bili, evo, najbolji među svima. Evo. Mislim da ono što smo pokazali večeras, da je to odraz jednog srčanog nastupa, jedne ljubavi prema i tamburaškoj svirci i slavonskoj pjesmi. I evo, još jednom kažem, drago mi je da je to na takav način ispalo. Stručni žiri na državnu smotru, a koja se održava u Dugom Selu, poslao je tamburaški sastav AIS iz Slavonskog Broda. Oni su i ove godine za manifestaciju napisali novu pjesmu i to pod nazivom Slavonski svati. Hvala.
toliko sam sretna za ovu smotru Kobašu, tradicionalno Barica ja se potrudimo da bar jednom godišnje napišemo jednu novu skladbu. I to uglavnom tako bude svake godine i tako je i ove, uz malo teže komplikacije sve koje su nas pratile u ovo vrijeme. Takvo čudno, ali eto, htjele smo i izdržale smo i drago mi je da smo ovdje. Sa samim izvođačima zadovoljan je i žiri, kako kažu, svaki sastav bio je dobar na svoj način. Posao izabrati najbolje nije bio lak. A što reći u ovim teškim vremenima organizirati ovako nešto? Za mene to uvijek odličan. Evo, što reći, kako sam rekao i na proglašenju ovih, ajmo reći, pobjednika, u ovim vremenima organizirati nešto ovako vrijedno svake pohvale i nadamo se da će ovo čim prije proći, da ćemo se vratiti u okvire normale. Manifestacija ima i edukativni karakter, a gdje sastavi dobivaju smjernice, što popraviti, na čemu više raditi. Ove godine, evo, zbog cijele te situacije ne možemo imati okrugli stol, pa ćemo mi svako kod kuće lijepo ove skice koje smo se napravili prenijeti i prepisati u mail i poslati izvođačima, odnosno organizatoru koji će to proslijediti njima. Evo, nadamo se da će naše sugestije i nekakve napomene koje smo stavili pomoći razvoju i da će to pomoći najviše mladima. Upravo su mladi, možemo slobodno reći, i ukrali svu pozornost. Pokazalo se da onih koji drže do tradicije i baštine još uvijek ima, a tu je i zavidno glazbeno i tamburaško znanje. To je cilj ove smotre, popularizacija tamburaške glazbe i prenošenje na mladi naraštaj koji će zamijeniti ove stare asove. Izuzetno smo ponosni na to. Kako je rekao i gospodin Bačo na početku, to i je svrha svih ovih tamburaških smotri na kraju ove festivala, da animiramo mlađe populacije i da ipak ta izvorna tamburaška glazba i popularna, kako god je nazvali, živi dalje.